Evo, dobar dan svima. Sve vas srdačno pozdravljam. Zahvaljujem se što ste se odazvali na ovu konferenciju za medije. Već smo govorili o tome kako su u HEP-u USKOK-ovi istražitelji. Sada o tome pišu i mediji. Jutros vidimo tri kraka, dakle istrage protiv Frane Barbarića, prvog čovjeka HEP-a. Inače, ovu priču oko gradnje vile na Hvaru otvorio je naš kolega Troskot, onda su mediji se time pozabavili, a isto tako i ovu aferu Plin za cent, o kojoj premijer Plenković izbjegava govoriti. Dakle, vidjeli smo jučer kada ste ga vi, odnosno vaše kolege, pitale o ministru Banožiću, o aferama HDZ-a. On kaže, svugdje nas hvale zbog eura i Schengena, a vi me pitate o Banožiću i aferama. Ja ne znam s čim se to ima pohvaliti premijer Plenković oko eura, ako uzmemo u obzir da je inflacija u Hrvatskoj puno veća nego u ostatku Europske unije, a svi znamo razlog. Mi smo na vrijeme upozoravali na činjenicu da nije pametno uvoditi euro u jeku najveće inflacije. Nije slučajno pravilo da morate imati dvije, biti među dvije zemlje s najnižom inflacijom u trenutku uvođenja eura u eurozoni. To u Hrvatskoj nije bio slučaj, sad imamo divljanje cijena. Dakle, premijer se nema čime pohvaliti čak ni eurom, a ove afere ga opterećuju. Imamo situaciju da on bi se nekako mogao izvući da su ovo prvi ljudi koji su opterećeni aferama, njegovi suradnici, ali svi ćemo se sjetiti Gabrijele Žalac, sjetit ćemo se ministra Horvata, sjetit ćemo se ministra Paladine, sjetit ćemo se svih onih ministara koji su morali otići, a sad imamo dvije afere, ovu aferu vezanu stan ministra Banožića, ali aferu Plin za cent i općenito situaciju oko Frane Barbarića koja je za vladajuću većinu puno opasnija. Svakom čovjeku u Hrvatskoj je jasno što znači kada neki tajkun kupuje plin za cent, istovremeno hrvatski građani moraju plaćati visoke cijene električne energije, istovremeno rastu cijene u trgovinama i građani jedva spajaju kraj s krajem. Zašto premijer Plenković ne smjenjuje Franu Barbarića? A mi ne znamo čim Frane Barbarić drži premijera Plenkovića. I sad je krenula očito operacija njegovog stiskanja Frane Barbarića preko ovih istražnih tijela, ne bi li se on povukao s te funkcije. Jedno vrijeme je Barbarića držao sam Vujnovac, ali Vujnovac je shvatio da ako HDZ izgubi iduće izbore i ako mi budemo odlučivali što će se događati u Hrvatskoj, da više ovog javašluka tajkuna neće biti. Hoće biti Hrvatska po mjeri svakog njenog građanina u kojoj će naravno poduzetnici moći slobodno poslovati, ali nitko neće biti iznad zakona, iznad države kao što je sada slučaj. Plenković, dakle, nakon što je dobio zeleno svjetlo od Vujnovca, ipak ne smjenjuje Barbarića još uvijek. Znači, očito traju pregovori. Svi znamo da je on branio sve svoje suradnike, jer oni puno znaju. A onda tek kada su došli po potpuni udar pravosudnih tijela ili nakon što su uhićeni na funkciji, kao što je bio slučaj s Horvatom, tada je Plenković oprao ruke od njih. Vidjet ćemo što će sada biti s Barbarićom, ali ono što je sigurno, MOST će nastaviti razotkrivati njihove afere, MOST će nastaviti suprotstavljati se njihovim tajkunima. Vidim da drugi oporbi nemaju hrabrosti, neki se boje preko svojih usta i prevaliti ime Pave Vujnovca. Mi ćemo nastaviti hrabro se boriti za interese hrvatskih građana, a kada preuzmemo odgovornost za Hrvatsku, ova Hrvatska i hrvatska država neće biti svemoćna prema malim i srednjim poduzetnicima, pa da onda određuje tko može uspjeti, a tko ne može uspjeti, ali neće biti nemoćna pred bankama, pred korporacijama i pred tajkunima poput Pave Vujnovca. Ako ima kakvo pitanje vezano uz mjere ili u samu temu ili nešto drugo, evo tu sam na raspolaganju. Znači, ocjenjujete da premijer ne smjenjuje Barbarića, da ga ucjenjuje? Ja sam uvjeren da ga ucjenjuje jer je Barbarić jedan od ključnih ljudi ovog hvarskog kartela u kojem su Ivo Milatić, Katičić, dakle jedan od ključnih ljudi HDZ-a, Barbarić, a glava
te koruptivne hobotnice Andrej Plenković. Sada se Barbarića treba stisnuti i zato sad idu toliki kraci istrage prema njemu. Čak više nije samo u pitanju kuća, nego navodno nekakvo odrađivanje poslova, je li posao odrađen ili nije. I uvjeren sam dakle da se sad pokušava Barbarića u potpunosti stisnuti kako ne bi stvarao probleme Plenkoviću, ili ako ih odluči stvarati, da bude nevjerodostojan kao onaj koji optužuje premijera. Pa s ovom situacijom, dakle, plin za cent. Ljudi moji, pa jeste li vi svjesni da je vlada u trećem mjesecu, kad se već znalo da će biti viškovi plina, da je vlada donijela odluku da INA proizvodi više plina i da poveća cijenu, dakle, na 47 eura. Zašto je to vlada činila ako je znala da će biti viškovi? Pa da se pogoduje ovim tajkunima koji će onda to preuzimati. Pa nije to, nije Barbarić mogao donijeti tu odluku. Tu je odluku vlada donijela. Na jednoj presici prije nekih mjesec dana sam ovdje izjavio da sam bio jedan od žešćih kritičara Andreja Plenkovića, ali da nikad nisam preko svojih usta prevalio, zvao sam ga mecenom korupcije, pokroviteljem korupcije, dakle onim čovjekom koji održava korupciju da bi sačuvao svoju poziciju, ne dira ove korumpirane. Dakle, nakon ove afere mi možemo osnovano sumnjati da je to čovjek koji uzima dio kolača za svoje osobne potrebe. Andrej Plenković, Andrej Plenković, premijer.